Veliki pozdrav! Danas sam sa svojom ekipom odlučio da pronađemo izvor ili da kažemo odakle kreće rijeka Krivača. A rijeka Krivača je jedna manja rijeka na području grada Živince, ali okružena nevjerojatnim prirodnim ljepotama. Sa mnom su tu moja standardna, mogu reći, ekipa na kanalu, Tajvo Svanbegović i Muamer Brčaninović, ali danas je sa mnom tu i s nama tu i jedan veliki zaljubljenik u prirodu, profesor dr. Sead Noćević. Za ovaj put smo se pripremali dugo. Profesor Sead Noćević je izrazio želju da želi, da pokrene nekako proces zaštite ovog područja, jer je, kao što sam već spomenuo, rijeka jako bogata. Evo, vi smo pripremili karte stare da bi mogli uspjeti da ispratimo nekako i da pronađemo taj izvor ili početak rijeke Krivače. Na ovoj staroj karti vidite postojanje mnogo izvora. Ovo što smo tu zaokružili u ovom narančastom krugu i sa X-om, najvjerojatnije je to tačka odakle kreće rijeka Krivača. I ovo je taj sliv, neke smo označili stvari, a i orijentisali smo se po prostornom uređenju Tuzlanskog kantona. Gledali smo ove katastarske općine, međutim ono što je označeno na katastarskoj općini kao izvor, tu u stvari nije izvor, nego je prije ovdje. Nalazimo se na ovdje označenoj lokaciji na karti. Evo, odatle krećemo sada ka dole i kao što vidite imamo više izvora i oni se objedinjuju negdje u ovu tačku gdje je najvjerojatnije odakle kreće rijeka Krivača. Znači idemo u ovom pravcu ovamo kroz šumu. Tek što smo krenuli, postoji mnogo ovakvih lokacija gdje vjerojatno u toku kišnih sezona voda silazi u ovaj dole potok. Nailazimo na već nekoliko ovakvih lokacija gdje se spajaju ovi potoci. I sve ovo čini sliv rijeke Krivače. Kao što možete vidjeti sami u kakvom se okruženju nalazimo. Jako je teško kretati se uopšte odavde zbog ovakve vegetacije i terena, ali ljudska glupost i nemar i do ovdje seže, jer ne znam na koji način, vjerojatno kada ova voda postane bujična, donese i smeće do ovdje. Poštovani prijatelji, evo nalazimo se na jednom od izvora naše rijeke Krivače. Mi smo na jugoistočnom dijelu grada Živince, to jeste na obroncima planine Javornik, ispod Džebarskog platoa. Tu smo znači sa današnjom ekipom koja ima za cilj da izvršimo mapiranje prije svega ovih izvora na našem prostoru kako bi mogli napraviti jedan elaborat za buduću zaštitu ove rječice, odnosno planinske rječice Krivače. Kao što vidite i sami, mi smo znači evo već odozgor nekih 500 metara sišli niz od puta od Džebara prema dole u donjoj zoni rijeke Krivače. I evo, već ova vrijedna ekipa radi uveliko. Pratimo najinteresantnije ovako momente. Između ostaloga, jako nam je bitno da istaknemo da je ovaj prostor izuzetno bogat biodiverzitetom. Taj biodiverzitet se ogleda prije svega u fito i animalnom podrijetlu, odnosno karakteristikama. I evo nas upravo ovdje, što je jako interesantno, samo ćemo jednu od biljaka da istaknemo koje su već krenule, to je šumski rastavić ili šumska preslica. Kao što vidite, znači ovdje imamo od prošle godine su isušeni dijelovi, a evo ove godine znači krenuli su znači nove individue
ove šumske preslice ili rastavića, izuzetno ljekovita biljka, kao što to znaju pogotovo prije svega ljudi koji se bave farmakologijom. Pogledajte snagu prirode i upornost. Kako izklesala sebi put kroz ovaj kamen i ovo je vjerovatno trajalo hiljadama godina. Dužina rijeke Krivače. Krivača je prije svega jedna manja riječica. Po nekim mojim mjerenjima je do 10 km. Znači do 10 km kada se uliva u rijeku Spreču. Došla. Meni je danas jako drago što mi tokom ovih naših ekspedicija po prirodi, po prirodnim ljepotama našim ovdje, danas imamo i što smo ugostili profesora Seada, koji će nam eto malo i bolje i opširnije objasniti zašto je važan ovaj dio ovdje, taj sliv Krivače i eto, zbog čega. Prije svega da se vama zahvalimo ljudima koji imate prirodnu dušu, koji ste pravi prirodnjaci, prirodoljubci. Rekli smo, vodni tok ili potencijal naše rijeke Krivače, planinske Krivače, svakako ima poseban značaj za buduće generacije. Malo prije smo čuli jednu lijepu, finu stvar od Rame kad je rekao da ova ovdje rijeka jest tako sigurno i preko hiljade godina ona je u svom istom toku. Ljudi odlaze, a rijeke ostaju. Mi moramo, ovi koji smo makar koliko toliko osviješćeni, da zaštitimo i da čuvamo. I vama veliko hvala što ste danas izrazili želju da radimo na ovom projektu. Tako lijepo vodniku, behar pada sa neke trešnje, negdje ima. A vidi još ja, ima. Od ove lokacije ovdje potok se naziva Mračni potok. I po kartama još on uvijek ne čini, po starim kartama ne čini rijeku Krivaču, nego nešto niže nastaje rijeka Krivača. Mada po novim kartama Krivača je već hodamo Krivačom. Ovdje se već sastaje i pridružuje Krivači još jedan potočić sa strane. I tok postaje sve ozbiljniji. Može se reći, iako vidite i sami da ima smeća, voda je jako bistra, evo, ponegdje se može vidjeti rak, samo ga ne uspijem snimiti jer pobjegne. Ova voda je, može se reći, slobodno pitka ovdje. Evo sad se nalazimo na ovom novoj pritoci, ali ova sada desna pritoka je interesantna i sama po samom konglomeratu ovih kamenih dijelova. Kao što vidite, kamen je tamo unutra crn, a okolo je kalcij. U ovom dijelu imamo otopine kalcija, kalcij karbonata koji se polako talože u ovom dijelu. Ovamo na ovoj drugoj zoni, odnosno lijevoj zoni, kao što vidite se ovdje spaja, tu je već crni kamen. Kako smo do sad nabrojali, ovo je već treća pritoka koja se sastaje sa potokom s kojim smo mi krenuli. Jedna je bila desna, ostali su sve bile s lijeve strane. Evo, kao što vidite, da potvrđujemo da je uistinu čist ovaj prostor i zrak, potvrda ovi ovdje lihenesa na ovoj kamenoj stijeni i naravno mahovina. Ova biljka, ona će ti posebno biti zanimljiva i interesantna kada prođu biljke proljetnice, vijesnici proljeća, nastupaju epifite, to jeste biljke sjene, i one su kasnije se bore u ovom sklopu, pogotovo u ovom takozvanom mračnom potoku. Pogledajte, stvarno je
zanimljivo ovo područje. Mnogo ovih izvora koji izlaze ovako, evo vidite, čisto iz zemlje i napajaju ovaj potok ili rečicu. Ne znam koliko vidite, ali imamo veliki broj nekih insekata letećih. Insekt koji smo snimili u prethodnom videu je ovaj. Iako je zima skoro završila, ovdje je stvarno mnogo cvijeća okolo i mnogo bilja koje kreće da raste jer je proljeće nastalo. A ujedno, kao sam već rekao, veliki je broj insekata i drugih životinja koji inače žive u blizini potoka. Ovo što vidite ovdje je žuta pjegava kopriva. Ova biljka koju vidite se zove plućanik. Sama riječ govori zašto je dobra. A ono što je zanimljivo, možete vidjeti da cvjetovi na jednoj stabici imaju različite boje. Evo vidite kad je ekipa prava, odmor uz kafu na samom potoku. I tu je završio, Nakon jedne fine pauze nastavljamo dalje. Potvrda bogatstva, pogotovo prirodnog bogatstva, jeste i ova populacija ovdje plućanika, Pulminaria officinalis, jedna od izuzetno ljekovitih biljaka koje se konzumiraju prije svega za liječenje disajnih puteva, to jest respiratornih organa. Posebno interesantno i zanimljivo da je ovo čisto, totalno čisto i čistoća je upravo taj efekat koja može ovu biljku koristiti u zdravstvene efekte. Tok ovog potoka ili rečice postaje sve zanimljiviji. Pronašli smo i jedan vodopad na rijeci Krivači. Stvarno prelijepa priroda. Nevjerovatno bogatstvo. Nadamo se da će ovaj video pomoći profesoru doktoru Seadu da uspije nešto i da pokrene zaštitu ovog područja, jer malo smo prešli kilometar i nešto, a stvarno priroda i bogatstvo ovdje je nevjerovatno. Do sada smo vidjeli mnogo gljiva, tako da da kažem, u malo boljoj sezoni kada više gljiva ima, vjerujem da je ovdje puno. Rađanje paprati. Zanimljivo mjesto za rast biljke. Već drugi puta srećemo veliku bjelušku zmiju. Ali dok mi pripremimo kameru, ona pobjegne uvijek. Pronašli smo još jedan vodopad. Visine nekih 3,5 metra možda. I odmah pored vodopada koji smo pronašli nalazi se još jedna pritoka ove rijeke. Mislim da je ovo 6. po redu. A s tim da ovaj vodopad nema ime, možda mu trebamo dati tek ime. Ajmo ga dati po tebi. Ja mislim da je to najpoštenije. Ovo je najpoštenije. Jeste. Rani vodopad neka ovo bude. Evo moji prijatelji, ovaj vodopad želi da nazovu po meni. Tako je. Pa eto sad, ne znam je li to u redu, ali moram se složiti. Mnogo mi je drago da smo baš današnji dan odabrali za ovu ekspediciju, jer je vrijeme super, ekipa još bolja, a priroda je stvarno nestvarna. Tako da je pun pogodak ovo što smo danas uradili.
Imamo jedno impresivno stablo ovdje. Vidjeli smo stvarno veliki broj procvalih divljih trešanja. Ova današnja naša ekspedicija malo posjeća i na kanjoning, pošto vidite gdje se krećemo. Iako sam uvjeren da je ova voda čistija nego voda u većini gradova, ipak pametnije je koristiti neki filter ako imate za ako želite pitovu vodu. Evo kao što vidite, ja često koristim, pokazujem na kanalu koliko je bitno imati neki filter u slučaju ako ti zahvali vode ili nešto slično. Jer nikad ne znamo da li je recimo neka životinja umrla negdje visočije u koritu rijeke. Ništa da fali. Pogledajte gozbe. Kakav restoran, kakvi hoteli, 5 zvjezdica. Ovo je 1000 zvjezdica. Mladi ili kuhana jaja, paprika. Ajvar domaći. Završili smo s objedom i nastavljamo dalje. Još jedan zanimljiv kamen koji je voda oblikovala. Zanimljiv reljef. Evo, znači imamo jedan primjer biljke rosopeljke, to jeste biljka koja se koristi za odstranjivanje bradavica. Kao što znate, evo vidite i sami, njen sok, odnosno mlijeko je žute boje. I šta je to bitno? Bitno je samo na mjesto gdje imate bradavicu, evo ovako staviti, namazati, znači da iscuri taj sok. I vidite da je to žute boje, jako efikasna biljčica, naravno nije jedina, ima jako puno dosta biljaka koje se mogu koristiti za odstranjivanje bradavica na prirodni način. Kao što taj Muamer rekoše, okruženje postaje sve ljepše i ljepše. Vrlo sam danas prijatno iznenađen ovim slivom rijeke Krivače. Inače ovim ovdje dijelom opštine Živinice. Tako od Džebara blizu, gdje a nismo pokrenemo. znali da je oko lijepo. Ma ja. I kako silazimo, sve ljepše i ljepše. Jes, boga mi. I šteta je stvarno za ovo ovdje područje što ljudi nemaju više poštovanja prema ovome. Jer stvarno našli smo opet i smeća i sve, a priroda tako lijepa. I ono što je zanimljivo da smo i mi ovdje bili, da smo i mi živimo, mislim, u blizini, a nismo nikada ovdje bili. Još jedan vodopad u nizu. Zaista prelijepa priroda. I ne mogu da se predstavim čuti ovakve ljepoce. Pronašli smo neku rupu u stijeni, pogledajte. Sumnjam da je prirodnog porijekla. Pa velika je dužina, je sigurno 60-70 cm. Ovo je vjerojatno ljudska ruka napravila. A sad iz kojeg razloga? Kako šetamo kroz šumu ovdje, to jest kroz kanjon ove rječice, naišli smo na jedan dio koji je mnogo hladniji i vjetar čak puše ovdje, a ne znam, 10 metara iza ne puše. Što će reći da ovaj dio ovdje ima svoju mikroklimu. Kroz život sam prolazio kroz mnogo ovakvih, mislim ne ovakvih, kroz kanjone, rječica i potoka na planinama, ali nešto mi je ovo do sada najljepše što sam vidio u životu što se tiče potoka. Stvarno je nevjerovatno. Vidite ovdje došli smo na dio potoka koji prolazi preko stijene. I pogledate ovu boju, naranđastu, crvenkastu. Vjerovatno je bogata nekim mineralom ili slično što mu daje ovakvu boju. Našli smo jedan jako zanimljiv i lijep kamen. Pogledajte boju. Nevjerovatno.
stižemo do još jedne pritoke. Tura je stvarno znači da čovjek napije dušu ljepotom. Nevjerovatno, zaista nevjerovatno. Nismo sigurni ko je dao ime ovom dijelu potoka, Mračni potok, ali vjerojatno kako vegetacija bude u punom jeku, zatvori sunce odavde, onda izgleda kao mrak. Imamo zanimljivu situaciju sa puževima ovdje. 3 puža su sastavljena. Upravo sam se okliznuo malo i pao u potok, ali nema veze. Ponovo dolazimo do mjesta gdje se još jedna pritoka ulijeva. Ali evo po kartama i nekako po najviše informacija koje smo prikupili, Krivača bi najvjerojatnije trebala da se zove odavde. Iako je sliv svim ovim putem odozgo koji smo mi pratili, to jest od samog početka. I moje neko mišljenje da bi najbolje trebalo zvati onaj Mračni potok i gore iznad Krivača. Došli smo do dijela gdje već vidi se djelovanje čovjeka malo više, jer ovdje ima put. Pogledajte ovo, prelijepo. Uskoro dolazimo na lokaciju gdje se ovamo Krivače koja ide desno priključuje najveća pritoka po ovim kartama, a evo na terenu što smo vidjeli, ovo je najveća pritoka Krivače. Evo vidite, to je ta najveća pritoka Krivače i ona se nalazi evo tu. A krenuli smo znači odavde od ove tačke ružičaste i stigli smo do tu. Ima već ovdje mnogo puteva, ali sasvim sigurno možemo reći da je ova desna pritoka, dakle smo došli Krivača i da se ja pitam, rekao bi da je od samog gore početka bi trebalo se zove Krivača, ne znam ove karte kada su nastajali, kako su ljudi prikupljali te podatke, ali nekako mi je najlogičnije da je odozgo Krivača, iako smo gornjim dijelom išli koji se zvao Mračni potok i tek po kartama tim starijim Krivača je nastala nešto niže. Ne znam koliko čujete crkvu ptica. Došli smo na lokaciju gdje su vjerovatno lovci postavili hranilicu za divlje svinje. Evo vidite gore na drvetu i ono u nekim određenim vremenskim intervalima izbaci kukuruz ispod drveta. Kako svinje ne bi išle u selo dole i pravile štetu. Završavamo sa današnjom turom i dolazimo na lokaciju koju je profesor Sead označio kao šumski park. I ovdje je započeo jednu lijepu priču, sadnjom mnogo stabala, kao što možete vidjeti. I
jedno jako lijepo okruženje i za boravak u prirodi i sve. A ovo drveće koje sadi će ostati nekim budućim naraštajima koji će doći iza nas. Profesore, možete vam malo nešto reći o ovom šumskom parku koji ste ovdje, da kažem, osnovali i započeli jednu lijepu priču? Pa može. Znači, evo kao što vidite, mi se nalazimo na onaj lokaciji označen kao šumski park Krivače s razlogom da nosi takav naziv zato što je grupa ljudi koji su uistinu krenuli u zaštitu prirode pa i zaštitu ovog ovdje riječnog toka rijeke Krivače, naše planinske rijeke. Između ostaloga odlučili smo da zasadimo ovaj ovdje dio koji je bio bez tako drveća. Inače zasadili smo smrče i borove. Dar je to bio i poklon od Eko Zeleni Tuzlanskog kantona. Svakako, znači, mi idemo dalje i mora biti nešto posebno, jedna porukica za sve ljude. Neko bi rekao, a šta ovi ljudi ovdje rade po šumama, po ovo ono. Mi imamo jednu istinski časnu misiju da ukažemo i pokažemo i na neki način dokažemo da bez prirode nema života. To smo se uvjerili milion puta, ali evo i sada u ovim svim što se kaže globalnim i drugim situacijama vidjeli ste koliko znači priroda. Zato vas ja sve pozivam, pogotovo one relevantne u gradskoj vlasti, pa i u kantonalnim i drugim koji imaju osjećaja da se uključe sa nama zajedno i da što prije ovaj dio ovdje rijeke Krivače stavimo pod zaštitu kako bi na neki način svim normalnim ljudima udovoljili da dođu, da nahrane svoju dušu, da nahrane svoje tijelo, da nahrane znači sve ono što oni osjećaju. Stoga bi najbolje bilo znači da imamo podršku i potporu. Hvala vama ekipi na čelu s tobom, moj uvaženi prijatelju Ramo, i naravno mojim prijateljima Muameru i Tajbu koji ste danas izdvojili svoje vrijeme dragocjeno i gdje smo krenuli od prve tačke gore, to je tačke gdje se prvi potok pojavio, naše rijeke Krivače, i evo došli smo ovdje do, hajde da kažem uvjetno rečeno, mora biti jedno, to je 2 do 3 kilometra. Odavde pa do rijeke Spreče još ima 8 kilometara i to treba zaštititi i štititi. Hvala vam. Završavamo sa današnjom avanturom. Mogu samo reći da smo napunili dušu ovom ljepotom prirodnom. Nadam se da će profesor Sead uspjeti u svom naumu da zaštiti ovaj dio planine Javornik, to jest sliv rijeke Krivače. A što se tiče vas, nadam se da ste uživali kako smo i mi uživali u današnjoj ljepoti i u svemu što smo vidjeli. Preplatite se na naš YouTube kanal i zapratite nas na društvenim mrežama. Veliki pozdrav!